Portanova nije ostala imuna na nogometno ludilo koje se sprema. Započela je nogometna euforija povezana s europskim prvenstvom u nogometu, a iz Portanove poručuju da su spremni. Osim što su se trgovine opremile navijačkim rekvizitima, dresovima, nogometnim loptama, svaka će se kupovina i svaki dodatni angažman na društvenim mrežama Portanove dodatno isplatiti, jer kako vidimo ima za svakoga ponešto. Od 11. lipnja uz svaki račun od kupovine obavljene u Portanovi možete putem online obrasca sudjelovati u nagradnoj igri Zaigraj i pobjedi, u kojoj najsretnijeg očekuje Xiaomi pametni televizor, a ostale poklon bon Amadeusa u iznosu od 1000 kuna, poklon bon Nike u iznosu od 500 kuna, poklon bon Polea u iznosu 400 kuna, te poklon bon Watch Centra u iznosu od 200 kuna. Čim započne nogometno navijanje, sa svojom fotkom navijačke euforije na Facebooku Portanove moći ćete sudjelovati u nagradnom natječaju Pokaži svoju navijačku stranu, u kojem će biti odabrano čak 10 dobitnika koji će osvojiti Hervis poklon bonove u vrijednosti od 300 kuna ili navijačke artikle Eura 2021. I oni najmanji među nama imat će priliku osvojiti super nagrade. 5 najkreativaca koji Portanovi pošalju crtež Portoš igra Nogoš osvojit će super poklon pakete koje je pripremila Tisak Medija, knjigu 30 nogometaša koji su ušli u povijest i nogometnu loptu. A na dane kada igra hrvatska reprezentacija moći ćete se i kladiti na rezultat na Facebooku Portanove. Najbrži i najtočniji u natječaju pogodi rezultat utakmice, po svakoj utakmici osvojit će 300 kuna poklon bona u Office Shoesu. Da ne zaboravimo i na dobar stari shopping, popusta je sve više. Polako već s nestrpljenjem čekamo i početak sezonskih sniženja koja će sigurno započeti već krajem ovoga mjeseca.